Povodom predstojećeg nacionalnog dana darivatelja krvi koji se obilježava 25. listopada, danas je u Pulskoj komunalnoj palači održan prijem za jubilarne darivatelje krvi kojima su pritom dodijeljene zahvalnice i prigodni pokloni. Dan dobrovoljnih darivatelja krvi u Hrvatskoj se obilježava 25. listopada. Naime, na taj datum 1953. godine, dakle prije skoro 70 godina, održana je prva akcija darivanja krvi u našoj zemlji. I to u Željezari Sisak. Kao što je poznato, redoviti darivatelji krvi čine temelje sigurne opskrbe krvlju svim pacijentima kojima je potrebno transfuzijsko liječenje, jer krv je nezamjenjiv lijek. Jubilarni darivatelji koji su danas bili u komunalnoj palači krv su dali po 35, 50, 75, a neki i preko 100 puta. Apsolutni rekorder po tom pitanju je Damir Jovanović, koji je darivao krv čak 140 puta. Prvi put to je učinio 1981. godine. I to ne iz nekog altruizma ili brige za druge ljude kojima je krv potrebna. Humanosti, kaže, došla kasnije s vremenom. Počeo sam kao regrut u bivšoj JNA, a radi slobodnih dana. Smanjio sam si vojni rok za 2 dana i to je to. I normalno kad sam počeo raditi isto, radi slobodnih dana i to poslije preraste u humorost. Ovako recimo nešto o sebi, gdje radite? Sad trenutno ne radim jer sam na bolovanju, inače radim u Herkulaneji, u parkovima sam šofer. Planirate i dalje darivati krv ili? Nažalost ne mogu jer čekam operaciju srca. Jedina žena među jubilarnim darivateljima krvi danas na prijemu bila je Elvis Bečirović, koja je do sada taj humani čin ponovila 50 puta. Prvi put darivala je krv kao mlada djevojka na samom pragu punoljetnosti. Ispričajte nam šta vas uopće nagnalo to i s obzirom da ste evo među ovim darivateljima jedina žena. Pa uvijek humano. Kada ste prvi put dali krv? Kao mlada, sa 18 godina i pokušavam redovno dat, kad god je to moguće, 3 puta godišnje. Krv je krv i ne može se proizvesti nego na ovaj način, evo. Nije li neobično da ste ovako sama u muškom društvu? Pa je, je, bilo bi lijepo da nas je više. Pulski gradonačelnik Filip Zoričić izrazio je zahvalnost darivateljima krvi koji u ovim vremenima, kada kod mnogih ljudi prevladava egoizam, konkretnim činom pokazuju svoju humanost. Prema njegovim riječima, iduće godine, kada će se navršiti točno 70 godina od prve akcije koja je održana u Hrvatskoj, Pula će se na simbolički način odužiti svojim darivateljima krvi. Oni će dobiti svoju aleju u gradu, kao i budući stanovnici Pule. Evo o čemu se radi. To će biti drvored posvećen ljudima koji su darivali krv, dogovorit ćemo se li to preko 35 puta nadalje, prema prstenu za obilaznice ili za obilaznicu ili bliže bolnici, sad tražimo lokaciju. Isto tako ću najaviti da ćemo na prostoru, na predjelu Kaštanjera, ozeleniti jedan prostor gdje ćemo uz suglasnost naravno roditelja, svako novorođeno dijete koje iz Pule imat će priliku dobiti svoje stablo sa posvetom i moći će ga onda cijeli život održavati, to će biti jedan simboličan čin života. Mislim da ćemo na taj način slati jedne lijepe poruke zapravo našim sugrađankama i sugrađanima i očuvanju okoliša, očuvanju stabala, sadnji, životu, budućnosti. Pored gradonačelnika na prijemu za darivatelje krvi u palači bili su ravnateljica Gradskog društva Crvenog križa Pula Jasna Vekić, specijalistica transfuzijske medicine na odjelu transfuzijske medicine Opće bolnice Pula doktorica Ivana Paver i Ivana Sokolov, pročelnica za društvene djelatnosti i mlade grada Pule.